Javna rasprava o rebalansu budžeta Brčkog distrikta za 2023. godinu u iznosu od oko 40 miliona konvertibilnih maraka održana je s predstavnicima nevladinog sektora koji su pokazali veliko interesovanje za ovu raspravu. Predsjedavajući Komisije za budžet Skupštine Srđan Blažić rekao je da je najveći dio sredstava iz predloženog rebalansa budžeta za 2023. godinu namijenjen za podsticaj u poljoprivredi i privredi, za subvenciju električne energije, kao i kapitalne projekte za što je izdvojeno 5 miliona konvertibilnih maraka. Mi ćemo kao Komisija za budžet sigurno raditi na tome da napravimo i određene uštede prije svega na materijalnim troškovima i u dijelu gdje ta sredstva neće biti utrošena u ovoj godini kako bi ista preraspodijelili na kapitalne projekte. Prijedlog na rebalans budžeta uputio i košarkaški klub Lavovi, a riječ je o poboljšanju sportske infrastrukture u ovoj lokalnoj zajednici koja će, kako kaže, omogućiti bolje uslove za pripremni, trenažni i takmičarski ciklus svim klubovima u ovom gradu. Siguran sam da će nadležni u Skupštini prepoznati naš prijedlog, naš plan i da će u skladu sa tim i reagovati, odnosno usvojiti predloženi prijedlog. Mjesna zajednica Plazulje, koja ima 220 stanovnika, uputila je prijedlog za nastavak gradnje vodovodne mreže kao i izgradnju dva mjesna puta. Mi faktički nemamo vode, nemamo artičkog bunara, nemamo ništa, znači. Mi moramo ići u okolna mjesta da po vodu i jednostavno nemamo. Ali sad za sad imamo informaciju, znači projektovano je do kružnog toka u Goricama i sad međutim ostala nam je lijeva strana koja nije projektovana, ostaju i ti mještani i pa se nadamo da će i to da biti ubrzo riješeno. Rebalansom ukupan budžet Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine biti će povećan na oko 323 milijuna konvertibilnih maraka.